Od oko 5.000 proizvođača lijekova koji imaju dozvolu za stavljanje u promet u Bosni i Hercegovini, 4.500 podliježe regulaciji cijena, od čega 20% pripada domaćim proizvođačima. Stupanjem na snagu novog pravilnika o načinu kontrole cijene lijekova u Bosni i Hercegovini, građani će iz svog džepa po svemu sudeći izdvajati mnogo manje novca. Primjena pravilnika počinje u martu, a distributeri imaju rok od 60 dana da naprave izmjene. Ovo je prvi put da će cijene lijekova u Bosni i Hercegovini biti jedinstvene i regulisane, a ne kao što je bila situacija do sada slobodno formirane. Što se tiče ušteda konkretnih, očekujemo ih u svim grupama lijekova, naročito što se tiče lijekova za liječenje kardiovaskularnih oboljenja, recimo jedan od lijekova koji će pojeftiniti je klopidogrel, zatim liječenje ulkusne bolesti pantoprazol, neki onkološki lijekovi kao što su bikalutamid i letrozol, zatim lijekovi za liječenje poremećaja nervnog sistema. Uštede će biti na tri polja. Veliki broj lijekova pojeftinit će za 10%. Neke cijene lijekova će biti višestruko manje nego dosadašnje, a pojedine se neće nikako mijenjati. Ove promjene čiji se efekti očekuju julu ove godine odrazit će se i na esencijalnu listu lijekova Tuzlanskog kantona. Naravno da znači da će doći do umanjenja cijena, odnosno do sredstava koja će se moći iskoristiti u druge svrhe, da li na proširenje liste ili na preusmjerenje ka održavanju, odnosno poboljšanju zdravstvenog sistema na području Tuzlanskog kantona. Na esencijalnoj listi Tuzlanskog kantona trenutno se nalazi 1041 lijek, od čega je oko 400 domaćih proizvođača. Stupanjem na snagu novog pravilnika otvara se prostor ne samo za proširenje esencijalne liste, nego i uvođenje B liste koja podrazumijeva participaciju pacijenta. Ministarstvo zdravstva Tuzlanskog kantona će stupanjem na snagu novih cijena lijekova krenuti sa praćenjem nastale situacije, nakon čega će se izraditi i razraditi planirani koraci u saradnji sa vladom, Zavodom zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona i Univerzitetskim kliničkim centrom Tuzla, kako bi se zdravstvena zaštita u našem kantonu dodatno unaprijedila. Podsjećamo da je esencijalna lista Tuzlanskog kantona jedina usaglašena sa federalnom listom lijekova.